Znači, ovo je jedna od predstava koja nas uočava sa i prošlošću i onim što imamo danas u Hrvatskoj. Nažalost, ovaj prezent današnji Hrvatski jako podsjeća na neka druga vremena, dakle, cijelo društvo postaje taoc jedne skupine svojih građana koji krše bez ikakvih sankcija zakone. Evo, danas su tu na našem kazalištu postavili natpis, u Zagrebu su izmislili šator, zaustavljaju promet u Savskoj i ne snose zato nikakve posljedice. Mislim da zakoni u državi bi trebali vrijediti jednako za sve ili da ne vrijede uopće. Tu mi radimo u kazalištu i mislim da je to naša najveća odgovornost, da se bavimo zajednicom u kojoj radimo. Ono što hrvatsko glumište radilo tijekom 90-ih, govorilo i mislilo, bilo je krajnje problematično, a zapravo nikad niko nije snosio odgovornost za to, a da ne kažem da zapravo u hrvatskom glumištu se nisu uopće tijekom 90-ih čuli nikakvi kritički glasovi prema vladajućoj nomenklaturi i neko treba otvoriti to pitanje jednog dana. Svi ti ljudi koji su tad bili aktivni, aktivni su i dan danas, imaju nekakve pozicije moći i mi želimo progovoriti o tom vremenu i o tim ljudima i napraviti paralele sa nekim drugim epizodama hrvatskoj povijesti. Pa dobro, ovo je zapravo posljednja predstava u trilogiji hrvatskom fašizmu. Za mene je, osim teme koja je jasno da je na neki način tema koja obvezuje na određenu odgovornost prema čitavom procesu, za mene naročito važno to što sam s Oliverom surađivao na tri projekta na jedan način koji je i meni samom objasnio do koje mjere suradnja redatelja i dramaturga može biti iznimno inspirativna i kreativna. Zatim, riječ je o radu na tri predstave na kojima sam ozbiljnije počeo razmišljati o izazovima glumačke profesije, o ozbiljnosti glumačkog poziva. U sve tri predstave radili smo sa izvanrednim glumcima i ja ne mogu dočekati da vidim i ovu ekipu sutra kako će se predstaviti premijernoj publici. Predstava Aleksandra Zeci danas kad se izvodi, publika isprča sa suzama, a mislim da će ovu zgađanjem. Puno se diglo prašine oko toga, mislim, osobno, bez razloga, jer kazalište uvijek bilo tu da propituje, a ne da služi kao neki instrument razonode ili tako dalje, tako dalje. Nažalost, to je kod nas postala, ajmo reći, praksa, pa kad kažeš ono idem u kazalište, pa zašto? Pa idem onako nešto vidjeti malo što je smiješno. Zato želimo promijeniti te stvari, odnosno ne promijeniti, nego vratiti kako je bilo. I mislim da smo ovom predstavom, ajmo reći ono što se kaže uboli u sridu, nekim pitanjima građani će sami naći odgovor. Ovdje se nikog ne napada, jeli? Ovdje se samo postavljaju, kako bih rekao, na vagu neki važni postulati koje nam u životu znače, a koje su nam, ajmo reći, definirali život zadnjih 25 godina u Hrvatskoj, naravno i prije, jeli? Kad mi obrađujemo temu i ovaj drugog svjetskog rata i tako dalje, tako dalje. Ne bi više govorio, mislim da bi sami građani trebali doći vidjeti o čemu se zapravo radi.